atmosfera za... No, izvođenim skladbama, evo pozivam ravnatelja javne ustanove regionalne razvojne agencije, doktora znanosti Vilka Klasan, da kaže par riječi. Po mnogo čemu je poseban. Tijekom prošlih par mjeseca pa i godina naša se Europa promijenila. Nažalost, svjedoči smo strahota rata i neopravdane ruske agresije na Ukrajinu. Tema o kojoj smo razgovarali prethodnih godina ostaje dakako važna i dalje, ali današnja situacija podsjeća nas da moramo razgovarati i o nekim drugim temama i vrijednostima koje smo možda u zadnje vrijeme zanemarili.